Ovo je stvarno stanje katastrofalno i evo, pogledajte Hrvatska država, da li ima više tajne službe, nema. Da li ste ikad čuli neko iz tajne službe koji je sad još aktivan, da nešto kaže, ne. Ima na podcastima, možete vidjeti neke ljude, stručnjake za sigurnost, ali oni više nisu dio sustava, institucija, nego su ljudi, jel, govore, kako se kaže, privatno o problemima, ali poznaju, stručnjaci su za srž problema i upozoravaju o čem je riječ. Hrvatska je premrežena stranim špijunima iz Srbije, to je javna tajna, pa gdje to može biti normalno? Da država Hrvatska nema uopće više ni protuobavještajnu neku strukturu da se može tamo oduprijeti. Pa znate i sami, gledali ste i filmove i sve, pogotovo kad bio hladni rat, po strani špijuni